obaveze prema školi, društvu i izlasci uobičajeni za njene vršnjake nisu spriječile srednjoškolku Ajnu Ibrišimović da započne vlastiti posao. Bivša košarkašica i nadarena sportašica iz Srebrenika, Ajna je svoj zdravi način života htjela prenijeti i na druge. Stoga je započela sa vlastitim savjetovanjem i vježbanjem kao fitness trenerica. Iako je odnedavno počela raditi, već sada je zadovoljna rezultatima. A samo pred našim kamerama je odlučila pokazati nekoliko vježbi koje će vam pomoći da se kilograma nakupljenih za vrijeme pandemije riješite za kratko vrijeme. Februar mjesec je za nju bio početak ostvarenja njene dugogodišnje želje, zahvaljujući kojoj je postala neovisnija i zrelija. Pa već je dugi niz godina trenirala sam košarku u školi sporta Silver Kings, te sam tu upoznala i odradila neke te svoje prve sportske korake. Ovdje posebna osoba u mom životu je bio moj prvi trener, Edis Barektarević. On mi je otvorio ta neka vrata sporta i tog zdravijeg života. Kroz 8 godina treniranja došli smo do srednje škole, te se taj tim razišao zbog tih mnogobrojnih školskih obaveza. Te sam ja tražila neki novi izazov koji bi mogla odraditi dok idem u školu. Taj izazov je upravo bio fitness. Otišla sam na prvi trening, te sam se oduševila radom i stilom treninga moje trenerice Arijane. I tu ona me obučavala nekoliko mjeseci i ja sam postala trener i radila sam njene individualne i grupne treninge. I tako je došlo da jedna bivša košarkašica počne se baviti fitnessom, je li tako? Tako je. Ja sam se oduševila stilom treninga i baš sam bila prezadovoljna. Posle prvog treninga odmah sam se počela informisati šta i kako dalje, koje vježbe se radi i sa kojim težinama i sa kojim spravama. Rekla si malo prije da si počela od februara sa ovim. Jesu li se javili već prvi klijenti, klijentice i kako to sada funkcioniš? Prvi klijenti se baš javile u početkom februara, mada ta suradnja nije dugo trajala baš zbog ove naše epidemiološke situacije. Morali smo zaustaviti taj jedan određeni period, te smo nastavili opet u junu, te zadovoljna sam rezultatima i kako cure napreduju. Kako to izgleda? Ti si lični trener ili dijeliš onako savjete putem društvenih mreža? Ja sam lični i personalni trener, to jest mi radimo zajedno treninge, ja ih upućujem šta i kako. Pravimo adekvatan trening u zavisnosti od fizičke sposobnosti i fizičke aktivnosti mojih klijenata. Moramo napraviti sportski taj neki profil gdje gledamo i zdravstveno stanje i te njihove neke zdravstvene poteškoće ako imaju, te pomoću toga možemo kasnije pratiti progres i njihovo napredovanje. Također vršimo mjerenje i vaganje svakog klijenta. A kako je za prehranu? Da li ti to im preporučuješ ili ima neko još ko sa tobom sarađuje? Ja i također pišem i pravim prehranu. Gledam koliko koja treba klijentica unositi kalorija i makronutrijenata, te pomoću toga im napravim ishranu da ne budu gladne, a da im ishrana bude baš dobra i zdrava. Koja do sada saradnja te onako posebno dotakla? Pa ne mogu baš jednu saradnju izdvojiti jer su moje sve saradnje na mene ostavile poseban utisak jer sve moje klijentice odišu tom nekom posebnom energijom, te ja više svoje klijentice ne smatram samo klijentima nego i prijateljima. Zanimalo nas je kako se ova mlada ambiciozna djevojka odlučila na vlastiti posao i šta zapravo podrazumijeva ta saradnja sa klijentima. Prvi trening inače koji radimo je besplatan i to vi dođete da vidite da li vam se sviđa uopšte ovaj način treninga, jer da ne uplaćujete nešto što vam se neće svidjeti. Znači prvi jedan ili dva treninga su besplatni dok se vi malo uhodate i vidite da li vama to odgovara. Suradnja najčešće traje duže od mjesec dana jer žene budu zadovoljne rezultatima i kako se njihovo tijelo mijenja i koliko su bolje zdravstveno. Imala sam jednu klijenticu kojom smo popravili položaj kičme, imala je dosta krivu kičmu, imala je problema s koljenima, dok je to sada mnogo, mnogo bolje. Da li se vježbanje svodi samo na vježbanje kod kuće ili preporučuješ i vježbanje u teretani? Ja upravo imam svoj prostor u kojem vršimo te vježbe. Vi možete izabrati da li ćete raditi sa više težina, sa manje težina i prije svake saradnje mi dogovorimo na čemu ćemo raditi, na kojem dijelu tijela, šta su vaše te neke kritične tačke na kojim bi trebali poraditi. Evo, kada spominjemo samo to vježbanje, koliko često ti vježbaš? Ja vježbam kad god mogu, baš volim vježbanje i zaljubila sam se u ovo. Vježbam 3 do 4 puta sedmično. I zahvaljujući tome imaš tako divno tijelo. Hvala vam puno. Jeste, ali najbitnija je ishrana. Ishrana i adekvatan trening su bitni, jer možemo mi trenirati koliko god hoćemo, ali nećemo postići neke određene rezultate bez te ishrane. Šta je najbitnije onako izbaciti iz ishrane?
Pa, vjerovatno i vi sami znate, najgori su ti neki slatkiši i ti ugljikohidrati koji su brzi, koji mi svi volimo i od kojih nam se teško odmaknuti. To su, na primjer, čokolade, razni slatkiši, sokovi i dosta prženog. Dakle, odreći se svega onoga što volimo. Upravo tako. Je li onako ta prehrana na koju se ti baziraš i koju preporučuješ svojim klijenticama upravo taj neki vid kao keto dijeta ili tako nešto? Pa keto dijeta je isto jedan način ishrane, mada ja nju baš ne preporučujem zato što je malo teže držati, pogotovo za neke žene koje mi dolaze, koje su starije i koje imaju djecu, pa baš ne mogu i odvojiti vrijeme, a i dovoljna sredstva za tu ishranu. Ja preporučujem i radim normalne ishrane koje možemo svakodnevno odraditi, koje nisu preteške za spremanje. Naravno, u tim ishranama imamo i cheat day gdje možemo pojesti šta god slatko hoćemo kao jedan obrok. I kako su onako generalno Srebreničani, koliko su generalno zainteresovani za vježbanje i za fitness? Pa rekla bih da za vježbanje Srebreničani, pogotovo u ovom zadnjem periodu, su dosta napredovali nego prije. Vidimo non stop da naši ljudi, naše cure, naši momci mladi idu u druge veće gradove, pa čak i države da bi ostvarili te neke svoje snove. Mislim također da nas je ovaj COVID sve osvijestio malo što se tiče i zbog zdravlja, a i zbog te fizičke aktivnosti. Pa tako vidimo ujutru dosta stariji ljudi dolaze, hodaju, trče, planinare, a dosta mlađa djeca od 3-4 godine počinju trenirati fudbal, odbojku, košarku itd. I evo, s obzirom da se ti time baviš, mogla bi nam i reći šta je onda najbitnije prilikom te promjene, evo fizičke promjene, koji je zapravo cilj tvog rada? Prvenstveno cilj mog rada je da poboljšamo te neke životne navike mojih klijenata. Najbitnije mi je njihovo zdravlje i da se one osjećaju dobro u svom tijelu i da su sretne, da su zadovoljne svojim odrazom u ogledalu te da postignu najbolju verziju sebe. I u ovom dosadašnjem radu, ko ti je najveća podrška? Najveća podrška ne samo u radu, nego i u životu mi je moja porodica te moji najbliži prijatelji. Evo, s obzirom da si ti još uvijek u srednjoj školi, kako onako izgleda tvoj dan, kako sve stižeš, ima li se vremena i za ostale obaveze, ali boga mi i za druženje? Trenutno svakodnevnica me baš prebukirana jer imam dosta obaveza, ali već duži vremenski period ustajem malo ranije pa stignem to sve stići. Imam vremena za sve, prije podne i poslije škole imam treninge. U školi sam od 1 do otprilike 6, ali nađe vremena i za druženje vikendom. Da li se uspijeva ispuniti sve školske obaveze? Uspijevaju se ispuniti školske obaveze. Ipak, pored svega, školovanje mi je na mjestu broj 1, baš zato što bez školovanja ne bi mogla nastaviti ovaj posao i ne bi se mogla dalje obrazovati. Da li si planirala i neku dalju edukaciju, obrazovanje i po pitanju fitnessa, ali možda neko školovanje nakon srednje škole? Pa upravo sam to trebala ljeto da dobijem tu certifikaciju, odnosno licencu za fitness trenera, međutim ova epidemiološka situacija me to uskratila, pa se nadam da ću to moći ostvariti sad tokom ovog zimskog perioda, odnosno zimskog raspusta, a također želim upisati neki fakultet koji ima veze sa ovim poslom, na primjer medicina. Evo, kada se vratimo na neke tvoje početke, kada si bila član Silver Kingsa, brojne si rezultate tada ostvarila, na koji si onako po najviše ponosna? Mislim da sam najviše ponosna na rezultate koje smo ostvarili na našem domaćem terenu, to jest u našoj dvorani. Naprimjer, ja mislim da mi je najdraži rezultat kada smo osvojili prvo mjesto na međunarodnom turniru, baš u ovoj našoj dvorani i pred našom publikom. Tu sam osvojila i dvije individualne nagrade. Ajna nam je pokazala nekoliko vježbi koje možete raditi i u vlastitom domu. Za danas sam vam pripremila dvije vježbe, te miksti te dvije vježbe. Prva vježba je čučanj. Čučanj, iako izgleda kao veoma lagana i veoma jednostavna vježba, mnogo povreda baš potiče iz ove vježbe. Čučanj se radi na način da prvo stanemo otprilike malo jače od širine ramena, da stavimo stopala prema vani, te da ispravimo leđa. Znači, leđa nam ne smiju biti ni previše ispravljena, ni previše pognuta, nego otprilike u nekom prirodnom položaju. Također, tačka koju moramo obratiti pažnju su nam koljena. Koljena ne smiju ići ni previše unutra, a ni previše vani. Koljena znači mora ići prema položaju stopala. To bi izgledalo ovako. Kad radimo čučanj, još moramo obratiti pažnju da nam koljena ne idu previše preko stopala. Znači, da nemamo ovaj izgled, nego ovaj ovdje. Znači, to bi izgledalo ovako. Kada savladamo čučanj bez težina, možemo uzeti da radimo sa tegovima. Ovdje imamo jedne od osnovnih tegova. Imamo rusko zvono ili kettlebell.
Ako želimo raditi čučan sa kettlebellom, možemo ga raditi na više načina. Jedan od načina je da držimo kettlebell ovdje, znači ispred sebe, da radimo čučan ovako, ili da kettlebell podignemo na prsa i da radimo čučan ovako. Druga vježba koju ću vam danas pokazati je za gornji dio tijela. Znači čučan je bio ekstremno i samo za donji dio tijela, dok ga radimo sa težinama. Međutim, vježba za gornji dio tijela će biti potisak iznad glave. Potisak iznad glave radimo sa težinama i te težine se prilagođavaju svakom klijentu i svakom čovjeku, jer nismo svi isti i nemamo svi isto snage. Potisak iznad glave se radi u uspravnom stavu. Stanemo pravo i moramo biti stabilni. Ruke stavimo otprilike u visini prsa i izbacujemo gore. Pri tome moramo pravilno disati na nos i na usta. Kada savladamo i čučanj i potisak iznad glave, te dvije vježbe možemo staviti ili odnosno napraviti jednu od te dvije vježbe, odnosno neki miks. To bi izgledalo ovako. Stanemo u položaj za čučanj, znači noge su u više od širine ramena, stopala vani, ruke tu, čučanj, gore. Znači pazimo na leđa i na koljena, na svoju stabilnost. Ove vježbe se mogu raditi u 3 serije puta 15 ponavljanja. Koliko je važan sport i zdrava ishrana primjer je ova mlada Srebreničanka, koja svojim vršnjacima poručuje. Moja pouka bi bila da probaju se ostaviti tog sjedalačkog načina života, da probaju naći neki hobi ili posao. Ne mora to samo biti fizička aktivnost. Uglavnom nešto što ih ispunjava i što mogu raditi sa osmijehom na licu i sa ljubavlju u srcu. Ako ste za vrijeme pandemije nabacili koji kilogram viška, sada je pravo vrijeme da ih se riješite, jer uz Zajnino savjetovanje i vježbanje rezultati neće izostati.